Dobar dan, ja sam Ljiljana Pomper i želim vam svako dobro u ime tima Schaumann Hrvatska u ovom novom toplinskom valu. Želim sa vama podijeliti par činjenica, možda ih znate, a možda će vam i pomoći. Radi se o pravovremenom početku siliranja kukuruza, istovremeno i procjeni pravog siliranja, onako kako treba biti. Prvo krećemo sa mliječnom linijom. Mliječna linija je u ovom slučaju na pola zrna, to je jedna od preporuka. Međutim, osnovno je pitanje koliko suhe tvari cijele biljke kukuruza ćemo imati ako nam je linija upravo na pola zrna. Radi se o tome da suha tvar cijele biljke jako varira i to od 50 do 26%, a to zaista nije ono što nam daje određenu sigurnost. Mi želimo balans priroda, želimo balans probavljivosti, želimo količinu škroba i taj škrob, ove crne točke se u gornjem desnom grafikonom, upravo su najgušće na 35% suhe tvari kada je škrob iznad 30 ili iznad 30%. Lijevi donji grafikon pokazuje eksudat ili cijeđenje naših hranjiva. Ako je suha tvar 30% i nešto više, tada govorimo o nula cijeđenju. Isto tako, želimo dobro sabiti tu masu, stvoriti anaerobne uvjete. Ne želimo da nam poroznost, prvenstveno stabljike, čini probleme. Želimo sabiti svježu masu u što veću kubikažu silosa. Sve ovo navodi da nam je cilj spremanje silaže cijele biljke kukuruza sa 35% suhe tvari. Kako to napraviti? Naravno da vam možemo pomoći tako da pročitate još neke članke na schaumann.hr, nedavno izašao apropo ove suše i kukuruza oštećenog takvim toplinskim djelovanjem, ili pak otići na naš bonsilaž.hr, bonsilaž ime našeg programa za silaže inokulanta, i možda prevrtiti unatrag gdje smo eventualno pogriješili i zašto nam je takva silaža. Reći ćete, ona priča o monitoringu suhe tvari, da li će nam pomoći laboratorij ili ćemo si pomoći sami. Već godinama koristi se i mikrovalna, koristi se različiti uređaji. Jedan od njih je recimo vrlo trendi u Americi i po cijeni i po pouzdanosti podataka, dehidrator za voće, 60 stupnjeva i preko noći, pa možemo znati gdje smo. Ono što svakako treba shvatiti da je princip vlažnije bolje od suhljeg, jer imamo manje problema od dalje navedenih štetnika vrijenja. Koto neprobavljeno zrno. Otkuda mi sad to? Radi se o tome da vam kroz primjer farme muznih krava od 100 komada, ako znamo koliko nam jedu i koliko na kraju imamo prinosa izmeta, u 300 grama svježe mase 10 polovica zrna sa, u ovoj računici, težinom od 1000 zrna od 400 grama, došli smo do podatka da zapravo 10 polovica ili 5 cijelih zrna u ovih 300 grama znači 240 grama kukuruza dnevno neprobavljivog za vašu kravu. To za 100 krava kroz 365 dana znači 8,9 tona kukuruza. Možemo spriječiti crvena područja i plava područja. KPS je zapravo stupanj razbijenosti ili samljevenosti zrna. O njemu ovisi koliko ćemo škroba imati u izmetu i svaki postotak gore ili dolje znači 3 decilitra mlijeka manje ili više. Cijeniti u praksi. Jednostavno želimo da jedno zrno bude samljeveno, razbijeno na trećine ili četvrtine,
Video je snimljen kako to činiti sa kantom sa vodom. Da bismo vidjeli razine samljevenosti zrna, odnosno da bismo ih imali u očima, pogledajte kako treba izgledati ovo optimalno desno. Puno vam uspjeha želimo u štali. Obratite nam se s povjerenjem.